IPL tehnologija je tehnologija koja se koristi skoro već 20 godina u estetskoj dermatologiji. Dakle, prvenstveno je bila upotrebljena za redukciju rasta dlaka, a kasnije se njezina primjena proširila na estetske dijelove, dakle na djelovanje kolagena prvenstveno. IPL tehnologija, s obzirom da je već toliko dugo poznata, toliko dugo se koristi, zapravo je potvrđeno da je to jedna vrlo sigurna tehnologija koja koristi više valnih duljina, tako da je to, znači to je zapravo terapija svjetlosti, koja po svojim određenim valnim duljinama djeluje na korijen dlaka i na taj način zapravo zadržava rast dlake u fazi mirovanja, ali ne samo da dlaka miruje, nego s vremenom kako se tretmani provode i moraju se opetovano provoditi, bar u početnom dijelu, kasnije kroz tretmane održavanja, zaista dlaka raste sporije, znatno tanja, svjetlija, tako da se može onda lijepo zapravo održavati kroz kućne tretmane.